U prvim desetljećima 20. stoljeća među školovanim umjetnicima iz Hrvatske koji su prihvatili karikaturu kao oblik svog likovnog izražavanja bile su i dvije žene. Uzvrsnu slikaricu i crtačicu Anku Krizmanić, njezine vršnjakinja Klema Švarc-Požgaj ipak ostala na marginama zanimanja kroničara. Klementina Klema Požgaj, rođena u obitelji arhitekta Alberta Švarca, umrla je u rodnome Zagrebu 25. svibnja 1982. Godine 1916. upisala se u privremenu Višu školu za umjetnost i umjetnički obrt. 2 godine poslije preimenovanu u Kraljevsku školu za umjetnost i umjetni obrt, a malo poslije u Akademiju likovnih umjetnosti. Još kao studentica, Klema se, uz potporu profesora Ljube Babića, počela baviti karikaturom, praveći brze zabilješke među svojim kolegama i profesorima. Naposljetku razvila je ekspresivan i dinamičan stil portretne karikature s nakanom da s nekoliko odlučnih poteza, pa i namjerno prenaglašavajući fizičke odlike lica, uhvati precizan i svjež odraz duše. S neposrednim humorom prikazivala je istaknute osobe iz kulturnog i javnog života, slučajne prolaznike i skitnice, a nerijetko i bez imalo poštede predstavljala je sebe autokarikaturom. Prvu je izložbu održala 1919. netom prije završetka školovanja. Sljedeća samostalna izložba karikatura, održana početkom 1932. u salonu Ulrich, glasno je odjeknula među građanstvom, koje je radoznalo pohrlilo vidjeti lica svojih poznatih sugrađana. Široj javnosti uglavnom je ostao nepoznat dio opusa Kleme Švarc-Požgaj, koji sadržava pastele i ulja.